visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit večeras je nametnuo izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Mjere koje su nametnute imaju za cilj poboljšati funkcionalnost Federacije Bosne i Hercegovine, kako se navodi osigurati blagovremenu provedbu rezultata današnjih izbora. Paket mjera sadrži amandmane na izborni zakon i Ustav Federacije Bosne i Hercegovine, isključivo se odnosi na postizborno konstituisanje indirektno izabranih tijela. Mjere iz ovog paketa funkcionalnosti će, kako se navodi, unaprijediti odlučivanje u zakonodavnim tijelima, unaprijediti imenovanje sudaca Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine, pomoći da se spriječi zloupotreba vitalnog nacionalnog interesa, osigurati odlučivanje u slučajevima pokretanja pitanja zaštite vitalnog nacionalnog interesa, tako što će se pojednostaviti izbor članova Vijeća za zaštitu vitalnog nacionalnog interesa davanjem ovlasti Ustavnom sudu na članove Vijeća, dakle da se bira iz reda sudaca tog suda, implementirati odluku Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine u predmetu Ljubić, unapređenjem proporcionalnosti i predstavljanja konstitutivnih naroda iz svakog kantona u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Ovom mjerom povećava se broj mjesta u klubovima svih konstitutivnih naroda sa 17 na 23, također povećava se i broj mjesta u klubu ostalih sa 7 na 11. Ovo je prvi put da i ostali svih kantona mogu biti predstavljeni u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Izborni zakon će biti izmijenjen u vezi s ovim pitanjem i pitanjem primjene zadnjeg popisa stanovništva kako bi se uskladio s Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine. Također navedeno je da će se osigurati blagovremen izbor delegata za Dom naroda, osigurati prijedloge za imenovanje predsjednika i potpredsjednike federacije od strane klubova u Domu naroda, unaprijediti transparentnost i ekspeditivnost u procesu potvrde listi kandidata za predsjednika i potpredsjednike Federacije Bosne i Hercegovine, pojasniti i zakonodavno utvrditi ograničenja u pogledu zastupljenosti pripadnika konstitutivnih naroda na ključnim izvršnim i zakonodavnim pozicijama u federaciji kako bi se potaklo stvaranje koalicije i spriječila prezastupljenost, zahtijevati od parlamentarnih organa Federacije Bosne i Hercegovine da osiguraju sudjelovanje građana, uključujući i mlade u zakonodavnim aktivnostima u Zastupničkom domu i Domu naroda. U nastavku poslušajmo izjavu visokog predstavnika kada se obratio javnosti večeras. Moj žuran zahtjev danas izabranom sazivu parlamenta Bosne i Hercegovine jeste da brzo usvoji odluku o kojoj se već više od 10 godina samo raspravlja, koja se čeka, o kojoj se samo izriču bujice riječi bez ikakvih posljedica. Provedite presude Sejdić i Finci, Zornić i sve druge odluke suda u Strasburu i sudova u Sarajevu. Ja ću biti u tom timu i pomagat ću jer ovo zahtjeva mnogo rada i promišljanja. Odlukama se uvode mehanizmi za deblokadu i strogo utvrđeni rokovi, čime će se osigurati funkcionalnost Federacije Bosne i Hercegovine. Mnoge procedure su pojednostavljene, uvedeni su rokovi i postoje posljedice u slučaju ignoriranja ovih rokova. Unio sam ustav i zahtjev za obaveznu saradnju, što je osnova za prosperitet svih. Postoji potreba da konstitutivni narodi zadrže svoje zaštitne mehanizme, a da istodobno ti zaštitni mehanizmi ne mogu biti upotrebljeni za paralizu sustava. Ovom odlukom sam povećao broj izaslanika u Domu naroda. Time se omogućava raspodjela mandata tako da se ispravlja prezastupljenost svakog od tri konstitutivna naroda u nekim kantonima, o čemu je bilo riječi u slučaju Ljubić te u nekim drugim presudama. Također, sada prvi put ostali iz svih kantona mogu biti zastupljeni u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Kao što se nagađalo prethodnih dana, dakle uoči današnjih izbora, da bi visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini mogao nametnuti izmjene izbornog zakona, on je to i učinio baš večeras.